Lik i dijelo prvog srpskog arhijepiskopa i prosvjetitelja Svetog Save i danas su vjekovima poslije utemeljenja Srpske crkve i škole jasan putokaz prosvjetiteljstva, duhovnosti i znanja. U tom duhu je Centar Budućnost zajedno sa svim osnovnim i srednjim školama sa područja grada Derventa nakon dvije godine pauze organizovao tradicionalnu Svetosavsku akademiju. Beseda o Svetosavlju uči nas da volimo svoju zemlju smirenom ljubavlju, njegujući ju kroz velike i male poduhvate, kao i da je svaki trud, bio veliki ili mali, jednako veličanstven ako je iz čistog srca i dobre namjere. Sveti Sava je prije svega bio naš veliki duhovnik i postavio je temelje našoj duhovnosti, našem obrazovanju, našoj kulturi i našem identitetu samim tim. I pozvao nas je na jednu, možemo tako reći, skrušenu i revnosnu samosvijest, da njegujući sebe, njegujemo identitet našeg naroda. Iako prethodne dvije godine nije bilo proslave na uobičajen način, Sveti Sava je i pored toga proslavljan kroz hram i molitvu. Sveti Sava je žrtvujući sebe postavio temelj pravoslavne vjere i tako postao duhovni izvor njegove snage, vjere i nadanja. Ove godine, kao što je bilo i prije, održavamo akademiju da slavimo našega spasitelja i da slavimo Svetoga Savu onako kako smo včera se vidjeli. Sveti Sava iz usta male djece, osnovaca, srednjoškolaca i svi zajedno u saradnji sa Svetosavskom zajednicom proslavili smo i uznijeli slavu Bogu i Svetome Savi. Učenici su prigodnim programom odali počast Svetom Savi. Domaći novogodišnje Svetosavske akademije pored škola sa područja grada Dervente bio je i Centar za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju Budućnost iz Dervente. U okviru programa akademije predstavit će se učenici iz svih škola, tako da će biti bogat kulturni program, a naravno on je vezan za proslavu Svetog Save i krsne slave svih škola u Republici Srpskoj. Svetosavskoj akademiji prisustvovao je i gradonačelnik Dervente Milorad Cimić, sveštenstvo i monaštvo Srpske pravoslavne crkve, prosvjetni radnici i učenici te brojni drugi posjetioci.